krši se zakon odbrane. Zamjenik ministra odbrane Bosne i Hercegovine Slaven Galić tvrdi kako tužilaštvo BiH treba utvrditi na koji način se ime kandidata za visoku poziciju pojavilo pred predsjedništvom BiH, ako ga nije dostavio zakonski predlagač ministar odbrane BiH, te kako je nezakonito provedeno i smjenjivanje i penzionisanje general bojnika Marka Stojčića, jer za to nije postojao prijedlog ministra odbrane. Komentar smo zatražili u kabinetu predsjedavajućeg predsjedništva BiH. U odgovoru su se dotakli slučaja Stojčić kao i imenovanja komandanta komande za podršku Martina Propadala. Imenovanje generala je isključiva nadležnost predsjedništva Bosne i Hercegovine po zakonu o odbrani Bosne i Hercegovine, član 12. Tačke IJK. General Stojčić nije imenovan zato što nema odgovarajuću školsku spremu. Osim toga, Stojčić je ispunio uslove za penzionisanje. Martin Propadalo ispunjava sve uslove za imenovanje shodno članu 116 Zakona o službi u oružanim snagama i članu 19 pravilnika o unapređenju vojnih lica. Zamjenik ministra odbrane BiH Slaven Galić tvrdi da je Ministarstvo odbrane dostavilo popis usaglašenih generala, odnosno brigadira, prema predsjedništvu i da je predsjedništvo BiH napravilo izmjene bez vraćanja spiska Ministarstvu odbrane i traženja usaglašavanja. Došlo je do grubog kršenja određenih zakona, odnosno procedura koji se moraju poštivati kada je u pitanju zakon o obrani Bosne i Hercegovine. Ministar obrane je taj koji predlaže ljude na određene pozicije kada je u pitanju generalska struktura, a predsjedništvo je to koje potvrđuje to, ili ako nije zadovoljno sa određenim prijedlozima, dužno je to vratiti ministru obrane, koji onda mora sukladno zakonu i procedurama predložiti nekog drugog kandidata. Prema Zakonu o odbrani BiH, temeljem članka 15. tačke g ovoga zakona, ministar odbrane Bosne i Hercegovine predlaže postavljanje, promicanje i smjenu generala. I to je ključno, prema riječima Galića, da je predsjedništvo BiH, ako nije zadovoljno određenim prijedlozima, dužno to vratiti ministru odbrane, koji onda mora u skladu sa zakonom i procedurama predložiti nekog drugog kandidata. Vojni analitičar Đuro Kozar iza svega ovoga vidi političke razloge. Prihvatio je objašnjenje da general Marko Stojčić ne ispunjava uvjete za imenovanje za zamjenika načelnika zajedničkog štaba BiH oružanih snaga. On je od 2013. godine na generalskom položaju, prvo kao zamjenik zapovjednika, a onda i zapovjednik zapovjedništva za podršku koje ima sjedište u Banja Luci. Prije 10 godina je dakle imao sve kvalifikacije za imenovanje, a sada kao nema. Inače, završio je Vojnu akademiju smjer artiljerija. Ima 55 godina i još je mogao biti u djelatnoj službi. Mislim da je general Stojčić eliminiran iz političkih razloga. Prilikom kandidovanja i imenovanja generalskog kora u Oružanim snagama BiH više se vodilo računa o nekim političkim pitanjima koja nisu bitna za Oružane snage, dok se malo pažnje posvetilo bitnim pitanjima poput stručnosti, što naravno nije dobro po Oružane snage Bosne i Hercegovine, zaključuje vojni analitičar. Ono što slijedi jeste da će se odluka predsjedništva BiH naći u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine.